Danas je bila sjednica odbora za gospodarstvo. Jučer je nas četiri oporbena saborska zastupnika dala inicijativu da se održi tematska sjednica odbora za gospodarstvo sa temom problematike plina, na koje trebaju izvješće dati naravno HEP, HROTE, HERA, Plinacro i resorno ministarstvo, što se je desilo sukladno postupanju uredbi koja je bila na snazi, tko je tu što radio, tko je prodavao, tko je kupovao, dostava svih ugovora, dostava svih čimbenika i da vidimo ko je paralelno s tim držao prst u uhu, nije htio uopće voditi računa o svemu tome. Donijeli smo odluku da će tematska sjednica odbora za gospodarstvo s ovim što sam navela biti 14. srpnja, to je idući petak u 13 sati. Dakle, idući petak je glasanje, nakon glasanja u 13 sati će biti tematska sjednica gdje trebaju na tu tematsku sjednicu doći svi relevantni sudionici u cijelom procesu i u cijeloj priči i da dobijemo odgovore ne mi, saborski zastupnici, nego hrvatska javnost, jer je evidentno nastala izuzetno velika šteta za proračun, jer je netko ili radio svoj posao, ne sagledavao cijelu sliku, ili nije radio svoj posao, jer je cijele transakcije vezano s plin su bile u trenutku kad su kompletno skladišta plina sukladno odluci Europske unije bila popunjena. Evo, hvala.